U prostoru Hrvatskog doma u Lekeniku održan je tradicionalni božićni koncert koji organizira općina Lekenik. Prigodu za nastup imali su i vrtićanci kao i kulturno-umjetnička društva s područja općine te gosti. Svake godine je izuzetno lijepo i na jedan lijep i krasan način naša kulturno-umjetnička društva s područja općine Lekenik, ali isto tako i djeca iz dječjeg vrtića Lekenik sa svojim pjesmama i plesom uvode nas prigodno u božićnu atmosferu. Evo, hvala im na tome, evo, zaista tu je KUD iz Letovanića, iz Poljane Lekeničke, iz Pešćenice, iz Donjeg Vukojevca, trebao je biti iz Lekenika, ali evo, nažalost nije, ali bit će, nadam se, iduće godine. I ove godine imamo goste iz Budaševa, kulturno-umjetničko društvo, tamo je inače moj pročelnik iz jedinstvenog upravnog odjela, gospodin Mužek, i onaj koji vodi taj KUD, pa evo, došli su nam kao dragi gosti, kako bi nam, evo, večeras prikazali i unijeli prikaz Božića u ovaj obnovljeni hrvatski dom u Lekeniku. Evo, osim toga, naravno, očuvanje tradicije i kulture i pokuplja i turopolja, to je ono što prenose kulturno-umjetnička društva. Među njima je članovi KUD-a Preslica iz Pešćenice. Jako nam puno znači njegovanje tradicije turopoljskog kraja. Jako smo sretni što nam se sve više mladih priključuje. Trenutačno brojimo aktivnih skoro 30 članova, što djece, što odraslih. KUD je osnovan još prije rata 1985. onda nešto u Domovinskom ratu staje sa djelovanjem i onda opet nakon Domovinskog rata kreće iz početka, tako da ćemo 2025. slaviti 20. godišnjicu, tako da se tome veselimo jako. Tradicionalno smo na ovom božićnom koncertu, pripremamo se svake godine vrlo ozbiljno, trudimo se izabrati uvijek nekakve nove pjesme, da nisu oni nekakvi baš klasično tradicionalni napjevi našega kraja. Za rad kulturno-umjetničkih društava s područja općine Lekenik svake se godine sve više sredstava izdvaja iz općinskog proračuna. Podržavamo ih u svim njihovim aktivnostima, imaju mnoge manifestacije, evo, nešto ću zaboraviti pa onda neću izdvajati, ali budu događanja i u Letovaniću, i u Pešćenici, i u Vukojevcu, i u Žažini, evo, i ovdje u Lekeniku. Prigodno se obilježavaju važniji datumi koji su vezani uz patrone pojedinih župa, ali isto tako se obilježavaju i turističke manifestacije na kojima su nam oni dragi i česti gosti. Nakon što je godinama božićni koncert u Lekeniku održavan u prostorima tamošnje osnovne škole Mladost, ove su godine po prvi puta folkloraši iz lekeničkog područja imali priliku nastupiti na pozornici u novo obnovljenom Hrvatskom domu, koji smo obnovili iz europskih sredstava. 7,5 milijuna bespovratnih sredstava došlo je za uređenje ovog doma. Evo, nedugo sam malo prije vani rekao ljudima koji su mi pitali iz Budaševa da ovdje je obnovljen dom, ostali su samo zidovi, ovo sve ostalo je novo od podova i sveg ostalog. Evo, već smo podijelili dio prostora i našim udrugama ovdje, isto i kulturno-umjetničkom društvu, ovdje baš i samo Klekenika, tako da, evo, dom je u funkciji. Osim toga, ovdje smo ove godine otvorili i jednu novu odgojno-obrazovnu skupinu dječjeg vrtića Lekenik, tako da, evo, dom ima svoju svrhu, kao što je to bilo predviđeno i projektom. Uskoro ćemo imati otvorenje turističko-informativnog centra. No, ponajprije treba dočekati Božić i obilježiti vrijeme adventa čuvajući tradiciju lekeničkog kraja. Ono što je, evo, bio dio tradicije ovog našeg kraja, da se pod stol stavljala slama. Znači, u tu slamu su se stavljali, nije bilo kao danas svega, stavljali su se bomboni, stavljali su se orasi, lješnjaci i ono prigodno što se imalo, i onda su djeca, a i ja sam to nekad radio kao mali, ispod tog stola smo sjedili i tražili prigodne darove. Dio tih običaja pokazali su na božićnom koncertu u Lekeniku i čuvari baštine toga kraja, pokazavši pjesmom i plesom koliko se raduju na dolazećem Božiću.